pretraga je pokazala da ozlijeđenih osoba nema. Prema nekakvim iskazima očevidaca, izgleda da je skela polako počela padati, tako da su radnici koji su bili na njoj uspjeli pobjeći kroz prozore. Uzrok će utvrditi ili državni inspektorat ili policija, odnosno to službe koje se tim bave. S naše strane je osim pretrage ove prve, radi se još dodatno učvršćivanje skele, uklanjanje dijelova skele koji su opasni, tako da još uvijek je prilično prometni kolos, tako da molimo građane da izbjegnu ovaj dio grada koliko mogu, odnosno barem ovu ulicu. Vjerojatno ćemo biti još nekoliko sati, vjerojatno ćemo morati dovesti i naše vozilo za građevinske radove, ovaj, odnosno vozilo sa kranom, kako bi to što prije maknuli. I evo, to je to što se tiče uzroka, neke druge službe.